Ja sam sjajno surađivala s potpredsjednikom vlade i ministrom financija Zdravkom Marićem. On je izvanredan stručnjak, on je puno učinio na strateškim hrvatskim poljoprivrednim svim, pa i poljoprivrednim ciljevima. Također je sjajan kolega i čovjek, evo, želim to ovdje naglasiti. Naravno da nam nikome nije svejedno, no poštujemo također odluku potpredsjednika i ministra. Evo, to je sve što je.